Dobar dan, pozdravljam vas sve u ime Kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice koji je sazvao ovu presicu na kojoj će govoriti kolegica Sunčana Glavak i ja. Tema je Hrvatska radiotelevizija, odnosno aktualna događanja na Hrvatskoj radioteleviziji. Svjesni smo da vrlo često naši komentari vezani uz rad glavnog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije i Hrvatske radiotelevizije kao takve ne budu objavljeni, nego budu skinuti. Ali evo, u nadi da ćemo isto tako našim istupom ukazati na određene probleme, smo sazvali i ovu presicu. Čitav problem počinje krajem svibnja mjeseca, kada je u manjem roku od 20 sati sazvana posebna sjednica nadzornog odbora sa samo jednom točkom dnevnog reda, gdje je trebao biti potpisan ugovor između Hrvatske radiotelevizije i HDS ZAMP-a za naknadu autorskih prava na rok od 3 godine i u minimalnom iznosu od 67,5 miliona kuna. Pojedini članovi nadzornog odbora su protestirali da se to na taj način ne može raditi, jer je to suprotno praksi da se materijal mora dostaviti u roku 8 dana. Zatražili da se to odgodi i isto tako o tom ugovoru posebnim pitanjem zatražili očitovanje ravnatelja. Iz očitovanja ravnatelja se vidi da je u pregovore za usklađivanje tog ugovora bio uključen i gospodin Zvuk, koji živi, prema našim informacijama, u stanu koji je pod ovrhom od strane HDZ-a. To naravno ukazuje na mogući i potencijalni sukob interesa. Sukob interesa je mjerodavno utvrditi povjerenstvo za sukob interesa i glavni ravnatelj Hrvatske radiotelevizije, gospodin Goran Radman, nikako nema pravo procjenjivati da li je neko u sukobu interesa ili nije, nego to radi povjerenstvo. A koliko je on nemušt upravo tim procjenama, dovoljno govori situacija da i nakon što ga je povjerenstvo za sukob interesa proglasilo odgovornim, da je on i dalje tvrdio da nije u sukobu interesa. Što govori o njegovoj nekompetentnosti za transparentnost i neupadanje u sukobe interesa. Odgovori da je treba planirati 3 godine unaprijed su možda točni, ali nigdje se ne govori da treba ugovarati 3 godine unaprijed. Kad to usporedite sa nekim drugim situacijama, recimo ovdje smo u Hrvatskom saboru imali tematsku sjednicu vezanu s Hrvatski audiovizualni centar, koji ima stalne probleme u suradnji sa Hrvatskom radiotelevizijom, onda vidite da niti slučajno ne mogu doći u takvu poziciju da ugovore 3 godine unaprijed. Koliko je planiranje, pod navodnicima, dobro vođeno Hrvatskoj radioteleviziji, dovoljno govori da još uvijek ne znamo praktički ni programsku šemu za ESA. Nakon što je glavni ravnatelj upozoren da pojedini članovi nadzornog odbora ne žele sudjelovati na sjednici nadzornog odbora dok se ta pitanja kod povjerenstva za sukob interesa ne raščiste, glavni ravnatelj se naravno na njih obrušio jer su o toj svojoj odluci izvijestili javnost. Interes javnosti je ključan za postojanje javne televizije. I dužnost je osoba koji su izabrani u nadzorni odbor od strane Hrvatskog sabora, i to podsjetit ću da se nadzorni odbor uz programsko vijeće birao konsenzusom u ovom saboru, to znači podrškom gotovo svih klubova, dužnost je upozoriti javnost ako smatraju da se u takvom važnoj ustanovi kao što je to Hrvatska radiotelevizija dešavaju stvari koje nisu u interesu javnosti. To je puno važnije od izjave koje potpisuju članovi nadzornog odbora da neće iznositi podatke koje su vezane za poslovanje, za pojedine brojke i za pojedine stvari koje mogu naštetiti Hrvatskoj radioteleviziji u njegovom poslu. Vjerujemo da upravo u ovom trenutku traje sjednica nadzornog odbora gdje ravnatelj gospodin Radman, koji očito ima izraženu političku podršku,
nastoji provući ovu odluku kako bi se taj ugovor potpisao. Upozoravam da smo i prije na sjednicama ovdje u Hrvatskom saboru, kako na tematskim sjednicama odbora, tako i plenarnom sjednicu, čuli od predstavnika nadzornog odbora da gospodin ravnatelj odbija dostaviti podatke, pojedine podatke i članovima programskog vijeća i članovima nadzornog odbora. Mi smo naravno za legalisti i poštujemo autorska prava, ali želimo da se to radi na transparentan i jasan način i da ljudi koji su birani u nadzorni odbor, da im bude omogućeno da dobiju točne podatke. Posebno nas tu brine ovaj potencijalni sukob interesa, o čemu pozivamo da se izvijesti, očituje Povjerenstvo za sukob interesa. I ukoliko gospodin, glavni ravnatelj, bude inzistirao na opozivu pojedinih članova nadzornog odbora koji su izvršili svoju i građansku i profesionalnu dužnost i obavijestili javnost, onda ćemo opetovano zatražiti ostavku gospodina Radmana, koji, kako se sjećate, već jedanput i zatražio nadzorni odbor Hrvatske radio televizije u starom sastavu, a saborski zastupnici vladajuće Kukuriku koalicije su to odbili. Vjerujemo da ovaj put postoji i dodatni razlog da zatražimo ostavku gospodina Radmana, jer to naravno nije u skladu s onim kako bi javna televizija trebala izgledati, a pogotovo nije u skladu sa programskom objektivnošću i programu restrukturiranja koji je najavljen, a o tome će kolegica Sunčana Glavak nastaviti. Hvala vam.